kako radi telemetrija. Znači ovdje imamo piksavka sa utaknutom 2-4 telemetrijom. Znači nigdje on žicom nije spojen sa laptopom. U laptopu biramo mrežu i moramo izabrati APM wi -Fi. Kažemo spoji se. Naravno već je spojen pa se nećemo odspajati. U mission planeru biramo UDP, znači ovdje mora biti UDP, kliknemo Connect i sad on pita koji port, to je u redu, kažemo OK, on se spaja, učitava parametre, redom dok ih sve učita. I evo, spojeno je. I možemo pomicati, sve uredno reagira. Znači nema nikakve žice, svi parametri su dostupni za konfiguraciju. I onda jednostavno uđemo u config tuning i možemo birati parametre. Osnovne, standardne, po želji, znači sve je dostupno. I kada smo završili, samo kliknemo Disconnect. I to je to.